Dobar dan, pozdrav svima. Pa dobro se osjećam, već dugo sam u trenažnom procesu, oporavio sam se, već nakon 3 tjedna sam bio u treningu, tako da dobro, ruka je sanirana, dobro, već 2 kola sam branio, tako da dobro je, sve ok, Bogu hvala. A što se tiče utakmice, derbi ko derbi, ne znam šta se uopće više može reći, zato što već nije već prije rečeno. Dolazi nam Sarajevo, ozbiljna ekipa sa ozbiljnim pojedincima, pogotovo prema naprijed. S druge strane, stadion je rasprodan, igramo na najljepšem stadionu u državi sa najboljom atmosferom, treniramo dobro, spremni smo i nema razloga da ne budemo pravi sutra.